Znaš onaj osjećaj kad ti dan krene krivo, kad se nešto ne uklapa, kad osjetiš da ti život baca izazove. A što ako ti kažem da to nije prepreka, nego poziv? Svaki izazov nosi energiju i ti odlučuješ što ćeš s njom. Možeš je potisnuti ili je pretvoriti u snagu. Jer svaki trenutak frustracije samo čeka da ga pretvoriš u pokret. Udahni duboko. Osjeti kako se tvoja energija mijenja čim odlučiš gledati srcem. Zahvali se i na onom što ne razumiješ još. Jer upravo to te vodi prema onome što želiš. Kad ostaneš miran u oluji, tvoja manifestacijska snaga raste. Kad se nasmiješiš izazovu, život ti počne vraćati osmijehe natrag. Ti nisi žrtva okolnosti, ti si kreator stvarnosti. I svaki tvoj izazov samo je prilika da se sjetiš koliko si zapravo moćan. Zato danas ne bježi od izazova, pretvori ga u svjetlo. Jer svaki dan koji živiš svjesno postaje tvoj dan manifestacije.